Problemi su različiti, od tih finansijskih, od loših privatizacionih posljedica, zatim kadrovske strukture gdje jako mali broj mladih dolazi u medije, posebno onih koji su obrazovani, zatim ima nepismenosti, ima velikog neznanja, što je preduslov za podilaženje vlasti, za pravljenje senzacija. Kao i većina nezavisnih medija, najveći problem u radu su stalna borba da se obezbede sredstva za rad i zatvorenost institucija, pa je često nemoguće dobiti sagovornike na teme koje donosioci odluka vide kao problematične. Ono što recimo nedostaje jeste broj relevantnih sagovornika na određene teme. Dakle, mnogo puta ostanemo uskraćeni za tu drugu stranu u izveštavanju kada su u pitanju složeni društveni procesi i pojave. Medijska situacija u Prijepolju ne razlikuje se mnogo od medijske slike u ostalim gradovima i opštinama u Srbiji. To su uglavnom pre svega finansijski problemi, mediji su često zarobljeni novcem javnih izvora, oni su zapravo služe kao sredstvo za propagandu i promociju ove vlasti. Raspodela budžetskih sredstava za medije već godinama unazad u opštini Prijepolje se apsolutno sprovodi po partijskoj liniji i ta odluka se donosi i pre nego što mediji predaju svoje projekte. Činjenica da je ove godine 62% sredstava ukupnih koje je opština Prijepolja opredelila za medije otišlo u opštine i gradove van Prijepolja. To je negde poražavajuća činjenica. I šta nam to govori? Govori nam da lokalna vlast apsolutno smatra da će neki mediji iz Novog Pazara ili iz Čačka ili iz Užica bolje izveštavati o prilikama i dešavanjima u Prijepolju nego mediji iz Prijepolja. Oni mediji koji rade kao, hajde da kažemo, PR funkcionera ili rada lokalne samouprave dobit će više para, a oni koji su spremni da objektivno izveštavaju i da kritički ukažu na određene propuste vlasti, kada oni postoje naravno i da pohvali ako je nešto dobro urađeno, oni će zapravo dobiti minimalna sredstva. Dodela sredstava iz budžeta lokalnim medijima ide po principu što si bliže vlasti, to je tvoj veći deo kolača. Svi smo u teškoj situaciji, svi se jedva snalazimo da premostimo od danas do sutra i svi smo vezani za projekte. Iskreno govoreći, kada ne prođemo projekat, gledamo kada ćemo se ugasiti. Prošle godine je prestala sa radom Užička nedelja, što je jako tužno, a ko zna da li će do kraja ove godine biti još takvih u Užicu i u zapadnoj Srbiji. Nekoliko godina nismo ni dobijali sredstva iz budžeta jer smo odbijali minorne iznose koje su nam dodeljivali pro forme. Novac je odlazio podobnim medijima, uglavnom iz okruženja. Zadnjih par godina postoji izvestan napredak, ali i dalje najveći deo sredstava se opredeljuje medijima koji nisu iz Prijepolja i vidi se da se odluke o raspodeli donose u političkim centrima moći, a ne u komisijama za raspodelu sredstava za sufinansiranje medijskih sadržaja. Moji mediji, moja televizija ima čitav tim ljudi koji rade na tim projektima koji se upravo bave javnim interesima, te skladu sa time i dobijamo određeni iznos sredstava i moram da kažem da je naša televizija jedna od retkih televizija, odnosno medija u Zlatiborskom okrugu koji opravda svaki svoj projekat. U ostalom sve je transparentno i javno i mi dostavljamo redovno i narativne i finansijske izveštaje. Svi radimo pomoću štapa i kanapa, snalazimo se kako ko ume, neko se približava vlasti, neko se nada u dobre projekte, neko u dobre tekstove, mada je sve manje takvih i jako mi je žao, pošto se godinama bavim medijima, tako da bi voljela više da pročitam, posebno kada su lokalni mediji u pitanju, i da čujem dobrih priloga. Nijedna vlast ne trpi nezavisne medije i sa tim smo suočeni od početka. Saradnja je imala uspone i padove, ali verovatno nikad nismo bili po meri bilo koje garniture koja se nalazila u našoj opštini ili okruženju. Ceh plaćamo prilikom raspodele sredstava za sufinansiranje medijskih sadržaja, kao i kroz izostajanje nekih informacija do kojih moramo da dolazimo težim putem, obično kroz zahteve za pristup informacijama od javnog značaja. Odnos aktuelne vlasti u Prijepolju prema medijima može se reći da je bolji nego što je bio prethodne 4 godine. Kada govorim u ime redakcije televizije Forum i portala Forum Info, apsolutno nismo imali nikakvu saradnju, niti smo mogli da dobijemo izjave od čelnih ljudi opštine, niti smo bili pozivani na neke važne događaje. U poslednjih godinu dana ta situacija jeste se promenila na bolje i to znatno olakšava rad nama novinarima i novinarkama, ali činjenica je da mogu da kažem da nas ne mrze, ali nas i ne vole. Ne vole nas, ali nas poštuju. Ne vole nas pre svega zato što stalno zapitkujemo, zato što smo korektor njihovog rada, zato što ćemo naravno ukazati na određene propuste i slično. A poštuju nas zbog toga što znaju da nam građani veruju, zato što uživamo zaista poštovanje kako naših građana i građanki, ali tako i poštovanje i drugih, i u Srbiji pre svega određenih nezavisnih tela i određenih takođe i donatora. Od postanka televizija Forum je okrenuta projektnom finansiranju kroz projekte osnivača Foruma Žena Prijepolja, tako da ne zavisimo od sredstava koje dodeljuje lokalna samouprava. To nam obezbeđuje nezavisnost u radu, ali i povlači mnogo dodatnih obaveza za sve zaposlene, ne samo za novinare i novinarke. Ima perioda kada zbog toga trpi informativni program, ali se dobija na drugim poljima, jer kroz projekte nastaju različiti sadržaji koji, na primjer, promovišu marginalizovane grupe, ženska prava, želje mladih, lokalne zajednice i druge teme koje nisu dovoljno zastupljene u nekim drugim medijima. Generalno mislim da je teže baviti se novinarstvom u malim sredinama gde se ljudi međusobno poznaju. To otežava izveštavanje o osetljivim temama, a komentarima i kritikama ste izloženi ne samo na društvenim mrežama, već na ulici, u neposrednom okruženju. Ako radite u mediju koji je nezavistan, na sve se nadovezuju i pritisci različitih centara moći koji su najčešće posredni, često preko prijatelja, rodbine. Satisfakciju donekle predstavlja i to što često na ulici dobijete i pohvale i poruke podrške od običnih ljudi koji cene to što radite. Biti novinarka i aktivistkinja u našem gradu je zapravo jako dobro. Kada izađem na ulicu tokom neke ulične akcije, kada mi držimo neke transparente poput nulta tolerancija na nasilje nad ženama ili trgovina ljudima je krivično delo ili slično, iza tih izjava ja zaista svojim uverenjima čvrsto stojim. A kada dođem u redakciju televizije Forum, odnosno Forum Info portala, ja tu istu ideju mogu i da napišem i da je, znači, kroz svoj tekst ili video prilog plasiram i široj javnosti, jer uloga medija nije samo da informiše, da izvesti sa nekog događaja ili da zabavi kao neki programi koji imaju različite reality sadržaje ili slično. Uloga medija je i da edukuje. Ukoliko imate dugogodišnje iskustvo i rad u medijima, pritom imate integritet, a i posjedujete visoko obrazovanje, onda nemate problem da pratite te složene društvene političke procese i pojave i društvene koje se dešavaju. Ja smatram da ukoliko poštujete i novinarski kodeks pri tome i kada sve to skupite u jedno, mislim da ne bi imali problem da radite u bilo kom mediju i u bilo kom gradu i opštini u Srbiji. Pošto sam dugo godina u novinarstvu, u Užicu je ranije bilo čast biti novinar, bilo je privilegija biti novinar, bilo je teško, zanimljivo, bili smo dobro plaćeni, a danas je samo teško. Nažalost, svi smo prinuđeni da se snalazimo i da preživljavamo od danas do sutra. kada voliš svoj posao, ništa ti nije teško. Samo ću navesti jedan primjer. Ako nas pozovu meštani nekog naselja ili nekog udaljenog sela, gde smo im mi postavljena nada nakon brojnih apela nadležnim institucijama da im reši neki problem, da li je to kanalizacija, da li je to voda, da li je to asfaltiranje, 200 metara puta, kada mi izađemo i emitujemo to na našoj televiziji i to se urodi plodom i oni reše svoj problem, to je zaista jedan lep osjećaj i jedna satisfakcija da treba da nastavimo da radimo onaj posao za koji smo se školovali, a i koji volimo.